Vidiš na sajam, da? Ma, da, sad ću ti izvijek, sad ću ti to pitati. Da, da, da. A moram ja na sajam jebi ga. Okej, može. Dakle, evo, došli smo do kraja ovog sjajnog projekta, projekta koji će jako puno značiti Bjelovaru. Ja vjerujem da naši građani nisu još niti svjesni što to može značiti za ovaj bjelovarsko-bilogorski, rekao bi cijelu našu regiju, županiju, u smislu jačanja poljoprivrede, poljoprivredne proizvodnje konkretnim proizvodima. I mi doista mislimo raditi novu, modernu bjelovarsku poljoprivredu, temeljenu upravo na geotermalnoj energiji. Strašan je to potencijal geotermalne energije. Mi možemo napraviti u Hrvatskoj, u Panonskoj Hrvatskoj 200 bušotina. Sad zamislite s 200 bušotina koliko je to staklenika, ukoliko samo Bjelovar može s ovom jednom postojećom bušotinom servisirati 10 hektara stakleničke proizvodnje. Dakle, 10 hektara puta 200 staklenika, to je ogromna, rekao bih, ogroman impakt može imati na kompletnu hrvatsku poljoprivredu, konkretno na ovaj panonski dio. Mi od Zagreba do Vukovara, cijelo taj dio Panonskog mora je strašan potencijal. Bjelovar je čak otkrio da taj potencijal je vrlo vjerojatno i veći i na to sam posebno ponosan, jer ono što smo imali podatke i od Instituta Hrvoje Požar i od svih stručnjaka i Agencije za ugljikovodike, sve to upućivalo će rezultati biti između 60-65 stupnjeva. Mi smo naravno, kao što znate, pronašli 83 i ova bušotina, podaci s te bušotine, kao što i danas na ovoj konferenciji, bit će putokaz svim onim ostalim gradovima u Hrvatskoj da shvate da i na puno manjim podacima bi bila isplativost velika, a kamoli na ovako sjajni kao što je to u Bjelovaru. 83 stupnja voda, mi ćemo se pričekati da vidimo kakve još kvalitete, još uvijek nemamo završno izvješće Škole narodnog zdravlja Andrije Štampara, no u svakom slučaju očekujemo da će to biti dobro. Ono što nam još predstoji nam upravo kako to sve iskoristiti. Ja mislim da Bjelovar s toplom vodom može preporoditi bjelovarsku poljoprivredu, međutim može preporoditi isto tako i gospodarstvo. Naime, ono što mi planiramo najveću poduzetničku zonu u ovom dijelu Hrvatske, oplemeniti ju sa ovom upravo vrućom vodom gdje planiramo grijati poduzetničke hale, ali isto tako i jačati stakleničku proizvodnju. Danas sutra možda se upravo zbog te vruće vode pojavi investitor za sušare, investitor za hladnjaču, jer naravno ljudi ne znaju da osim što vruća voda služi za grijanje, vruća voda može isto tako služiti i za hlađenje. I naravno ono što sam najviše ponosan da je Bjelovar postao grad sa najmanjim porezima u državi, a evo sada mogu i ekskluzivno najaviti na sljedećoj sjednici gradskog vijeća. Grad Bjelovar će dodatno smanjiti porez na dohodak sa 28 na 25% u kategoriji najvećih plaća. Zašto u kategoriji najvećih plaća? Upravo zato što želimo stručnjake koji dolaze sa visokim plaćama, želimo da dolaze živjeti u Bjelovar, želimo privući doktore, svi se kunamo u zdravlje, ali primjerice svi ti doktori koji su visoko stručni u Zagrebu će plaćati 35% porez na dohodak, dok će u Bjelovaru plaćati 25% porez na dohodak. To radimo zbog toga što smo napravili jednu mini analizu našim financijama, gdje smo vidjeli da nam, bez obzira na najave, da kada smo smanjili porez na dohodak najmanju moguću mjeru, mi smo praktički i dalje u plusu i želimo dalje porezno rasterećivati. Tako da definitivno sljedeća sjednica gradskog vijeća ide odluka o snižavanju poreza na dohodak u grupi sa najvećih plaća sa 28 na 25. Znam da će me mnogi napasti reći da rasterećujem najbogatije plaće. Ne, kontra. Mi želimo da takve plaće dođu u Bjelovar. Želimo da takvi stručnjaci, prvenstveno doktori, da dođu u Bjelovar, pomognu bjelovarskoj bolnici, jer nije isto raditi u Zagrebu sa 35% plaćati porez i biti u gradu Bjelovaru i plaćati 25% porez na dohodak za doktore. Dakle, da definitivno doktori, inženjeri, svi su oni dobrodošli u Bjelovar, grad s najmanjim porezima. Ajde, pitan, samo znači, obično te odluke o smanjenju poreza mi ćemo donijeti već sad tu odluku upravo zato da ljudi znaju kud mi idemo, u kojem smjeru mi idemo i koja je politika grada Bjelovara. Mi nemamo vremena za čekanje. Grad Bjelovar je grad kojim sad slijedi predstoji 200 milijuna eura vrijednih odobrenih investicija. Bjelovar će postati u ovoj godini jedno veliko gradilište i ja mislim da dodatna odluka o smanjenju poreza na dohodak može samo doprinijeti tom jednom pozitivnom efektu koji se upravo događa u našem gradu i da će se ljudi sve više početi doseljavati u naš grad.
kada pogledate da od Osijeka do Zagreba nećete imati niti ovakve toplice kao što ih mi gradimo, dakle radimo i na standardu, spuštamo poreze, ja mislim da će Bjelovar biti jedna krasna oaza za sve ljude koji žele kvalitetan život, koji žele da im grad ne guli kožu sa porezima, koji žele živjeti od svojih primanja, a u Bjelovaru gdje je njihov euro vrijedi više nego bilo kojem drugom gradu u Hrvatskoj. Jel ti to okej? Okay, ja? Mislim, u pravu si, od prvog ide, nažalost, ja sam bio odmah, ali nije hoću to dobro, odmah sad najaviti. Da, kažem, nije dobro u pola godine danog poreze. Zašto? Zmuriš knjigovođe prije svega, znaš. Knjigovođe biti odušeni, zašto ne? Pa nije, pa novi posao. Nije, aha, zašto? Pa nije, pa porezi u... Dobro, da, porezi u kuta mi je bilo biti. Pa nema bez, okej, ali je dobra pola, što se tiče... Znaš, ne znaju što je vremena.